Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Počinje regionalni dnevnik. Ostanite s nama i pogledajte što smo danas pripremili. Stiže prvi ovogodišnji toplinski val. Liječnici savjetuju, izbjegavajte izlaganje suncu, lagano se obucite i pijte puno tekućine. Prve aktivnosti na Virovitičkom bazenu. Plivački klub Virovitica započeo s prvim obukama za neplivače. Folklor nas spaja, radionica pjesme i plesa u središtu grada. Gradski muzej i KUD Virovitica polaznike podučavali tradicionalnim pjesmama i plesovima. Dvadeset prvi je dan mjeseca lipnja i kalendarski danas je počelo ljeto. Odmah je pokazalo svoje pravo lice, a pred nama je, ističu meteorolozi, toplinski val koji će donijeti visoke temperature. Danas su u Virovitici izmjerena 32 Celzijeva stupnja, a vrhunac toplinskog vala prognostičari najavljuju od petka te u prvoj polovici sljedećeg tjedna, kada bi se živa u termometrima mogla dizati do 38 stupnjeva. U takvim vremenskim uvjetima, napominju liječnici, potrebno je posebno paziti na zdravlje i izbjegavati izlaganje suncu i vrućinama. Prvi dan ljeta u hladu Virovitičkih ulica izmjerena su 32 Celzijeva stupnja. Zaklon od sunca i osvježenje tražili su ljudi, ali i životinje. Vruće je dosta, ali malo u hlad sa djecom i izigramo se i to je to. Vruće, evo, to je to. Ali okej, bit će još kasnije vruće, pa moramo se naviknuti sam. Strašno je vruće, ne znam, najbolje otići malo na bazen okupat se i malo se rasladiti u toj vodi, ne znam, to mi jedino pomaže. Dođemo u park gdje ima hlada i onda malo uživamo tu sa djetetom. A kako ćemo se zaštititi? Pa puno tekućine i trebali bi se početi mazati s nečim. Kožu treba zaštititi kremama, ali najvažnije je, ističu liječnici, izbjegavati izlazak na jako sunce. Trebali bi naravno izbjegavati i sam izlazak na ono najjače sunce preko podneva, dakle od negdje 10-11 sati do podne pa do nekih 17 sati popodne. I naravno, ako baš nije izrazito nužno, izbjegavati i bilo kakve teške fizičke aktivnosti. Usto i prehranu treba prilagoditi vremenskim uvjetima. Lagani obroci i puno tekućine zaštitit će organizam. Uvijek se kaže da ne čekamo kad već osjetimo osjećaj žeđi, jer smo onda već blago dehidrirani. Dakle, tu tekućinu bi trebali kontinuirano tijekom dana unositi. Naravno, preporuka je najbolje voda ili zaslađeni čajevi, nikako ne alkohol. Današnje vrućine tek su uvod u toplinski val, a početkom sljedećeg tjedna živa će se u termometrima penjati do 38 Celzijevih stupnjeva. Djeca, trudnice, kronični bolesnici i starije osobe najugroženije su skupine, pa upravo oni moraju najviše pozornosti posvetiti zaštiti i čuvati se toplotnog udara. Simptomi toplotnog udara, ovisno o jačini, jel, mogu biti od onog početnog povišene tjelesne temperature, pojačanog znojenja, glavobolje, omaglice, vrtoglavice, problema sa vidom. Posljedica toplotnog udara može biti i gubitak svijesti, a onda je obavezno potrebno zatražiti hitnu liječničku pomoć. Za toplotni val Virovitičani su spremni. Zamračiti prostorije i jer mi koji su srčani bolesnici i klima nam smeta. Pa onda se čovjek opet razboli. Vrlo teško, ali borit ćemo se. Raslađivamo se, napitke, sladoled, hlad. Ja i mala idemo na bazen sad. Tak da on. A ništa, preko dana smo unutra, navečer malo van i to je to. Namažu se kremom ili... Ja obično budem cijelo vrijeme u vodi, pa... Ne izgorim baš puno. Prostorije u kojima boravimo potrebno je rashlađivati i provjetravati najbolje prirodnim putem, a koristite li klimatizacijske uređaje, vodite računa da razlika između vanjske i unutarnje temperature ne bude prevelika. I naoružajte se strpljenjem, jer dugo, toplo ljeto tek je počelo. Svih se uputa iz prethodnog priloga pridržavaju u Plivačkom klubu Virovitica, koji je ovih dana osigurao radnu atmosferu na Virovitičkom bazenu. Počela je naime škola plivanja za neplivače, ali u jutarnjim i večernjim terminima kada sunce još nije jako. Obuka je za svu djecu besplatna. Troškove Plivačkog kluba financira grad Virovitica, a cilj im je da svi osnovnoškolci u gradu i okolici postanu plivači.
Na Virovitičkom bazenu treninzi od ranoga jutra. I ove godine plivački klub Virovitica provodi besplatnu školu plivanja, a prvi su na redu mališani iz Virovitice. Iako je obuka tek krenula, već znaju što žele naučiti. Da budemo brzi, da možemo dugo izdržati pod vodom i da nam bude lakše plivati. Biti brzi i da možemo duboko ići pod vodu. Pa naučit ćemo plivati u velikim bazenima s rukama i nogama. Nekima se škola plivanja toliko svidjela da su došli opet kako bi još jednom utvrdili gradivo, ali i pokazali drugima što znaju. Ja sam jednom već bila i ja sam već položila za plivača. Da? Pa zašto opet ne ideš? Pa zato što da više naučim i bolje mi je. Za školu plivanja se ove godine prijavilo oko 200 djece. Pohađati će ju djeca predškolske dobi te prvog i drugog razreda osnovne škole. Svaka grupa ima 10 dana obuke nakon koje im slijedi testiranje i podjela diploma. Prvi dan radimo testiranje gdje njihova predznanja o plivanju, njihovim motoričkim sposobnostima ispitamo, tako formiramo grupe. Prvenstveno je tu nekakva, znači, osnovna sigurnost na vodi, da se oni znaju održavati na vodi. Nije bitno koja tehnika, znači bitno je to tamo samo da se znaju održavati. Treneri i roditelji ne kriju svoje zadovoljstvo. Prvi u radu s djecom, a drugi zbog ponude aktivnosti koje u gradu ne manjka. Super je, djeca su super, tako da slušaju poslušna, voljna su, željna su radi, željna su naučiti, tako da nije nikakav problem. Sve je super, da. Treba što više tih aktivnosti za djecu, ne, normalno. Preko ljeta sad, kad im je dosadno, gotovi su vrtići, škole, besplatno, super da se djeca bave s nečim. Nakon ove prve 10-dnevne obuke slijedi iduća koja će uključivati djecu iz okolnih naselja. I pijajući savjete svojih trenera, djeca će uskoro imati finalno testiranje gdje će pokazati naučeno znanje i zasluženo dobiti diplome plivača. Testiranje se izgleda na sljedeći način, znači skok proizvodnom tehnikom u bazen, znači na glavu, na noge. Plivanje u jednom smjeru kontinuirano 25 metara, znači to sam rekao plivač početnik, i okret, plivanje opet na početnu poziciju, to je 50 metara, to je za diplomu plivača. A onda s diplomom u ruci pred njima je cijelo ljeto i uživanje u vodi i novoj vještini. Kulturno-umjetničko društvo Virovitica i Gradski muzej Virovitica udružili su snage i organizirali radionicu pod nazivom Folklorna spaja. Kako to izgleda kada se zapjeva i zapleše u centru grada, pogledajte u sljedećem prilogu. Tko kaže da ideja nedostaje? Kulturno-umjetničko društvo Virovitica i Gradski muzej Virovitica udružili su svoje snage i slučajnim prolaznicima još jednom pokazali kako se voli i čuva tradicija. Jedna dobra zajednička suradnja Gradskog muzeja Virovitica i KUD-a Virovitica u sklopu muzejske radionice Folklor nas spaja. Virovitički muzej sudjelovao je na način jednog malog teorijskog uvodnog dijela o tradicijskim plesovima cijele Hrvatske i naravno virovitičkog kraja. Današnji cilj je bio da predstavimo javnosti, znači građanima Virovitice, malo o djelovanju i radu kulturno-umjetničkog društva Virovitica, koje djeluje već zadnjih 30 godina, pa je ovo prilika da sakupimo nove članove, privučemo pretežito mlade članove, to nam je cilj, i da jednostavno upoznamo ljude sa tradicijom našeg viričkog kraja. S folklornom tradicijom Mikeša, Slavonije i cijele Hrvatske slučajni prolaznici mogli su se upoznati kroz teorijski, a zatim i kroz pjevni i plesni dio. Spomenuli smo zapravo što znači plesati u kolu, što znači plesati u kulturno-umjetničkom društvu i na taj način evo obogatili ovaj pravi radionički dio plesa koji je KUD Virovitica pokazao ispred muzeja. Pa danas smo plesali plesove iz Slavonije, znači neke izvorne plesove koje korijene, znači, vuku iz hrvatske stare tradicijske plesove, kao što je Ajd na livo, koji je definitivno najrašireniji ples na prostorima Slavonije.
Radionicom su bili oduševljeni i najmlađi, koji su u radnim listićima morali pomoći snaši da pronađe put do kola, a oni malo veći spretno su se priključili folklorašima, učili nove korake, ali i uspješno pokazali što znaju. Iznenađujuće dobro. Privukli smo dosta pažnje, znači, naših sugrađana koji su pratili nas cijelo vrijeme uz nas, neki su se i pridružili nama u plesu i pjesmi i zbog toga mi je vrlo drago. Publike je bilo kad smo izašli zapravo van. Zašto? Zato što glazba i vokalni izričaj odmah privuče, naravno. Bilo je puno onih koji evo su promatrali sa strane, ali evo vjerujem da će uz ove male podsjetnike da od jeseni kreću zapravo pravi upisi u KUD, da će se moći priključiti kulturno-umjetničkom društvu, da će moći dati svoj obol zapravo plesanju i očuvanju tradicije virovitičkog kraja. Ako je suditi po viđenome, tradicija virovitičkog kraja još će se stoljećima prenositi s koljena na koljeno. Ako ste mladi ili stari, plesači i pjevači, k tome još i zaljubljeni u tradiciju, virovitičkim folklorašima možete se priključiti svaki utorak od 20 sati u bivšem domu Hrvatske vojske. Nestrpljivo vas očekuju. Pjesmom i plesom došli smo do kraja još jednog regionalnog dnevnika. Gledajte nas i sutra u isto vrijeme na istome mjestu. Do tada, doviđenja i lijepi pozdrav!